Pozdrav svima ljudi, dobro došli još jedan klip na mom kanalu. Danas, to jest večeras, ću da vam pokažem, to jest da zajedno ukrašavamo jelku. Da ljudi, ta moja jelka ima čuti u kući. Kako pala jelka. Dobro, ne veze, to ne moramo mi jelku, znači da se krenemo na posao. Znači, ovdje imamo ove ovdje, male, imamo još ovdje, imamo i ove ukrase, to ćemo još staviti. Znači, ajmo početi sa ukrašivanjem, znači, evo ovdje jelke, znači, hajmo. Evo ovdje ćemo staviti jednu, pa gdje mi je ova s ove? Evo je ovdje spala ova, znači evo ga. Znači, evo. Znači ljudi, sačekajte, sad ću. Evo mene je nazad, znači imao sam neke male tehničke probleme, pa sam ih riješio, tako da moramo nastaviti. Ovdje. Evo za mnom nešto ide ovo. Evo ljudi ovdje, gledam da je ovako pomakne, nešto je slipala. Adađe je bila u garaži. Idemo sad ovako. Op, gdje ćeš? Nije još nova godina, gdje ćeš? Jelka hoće da nas ostavi. Gdje ćeš? Stani bre. Da samo te ovo ovdje, gdje bi sad mogla, evo ovdje. Evo ga ljudi. Ukrasili smo jelku, evo je ovdje. Sam da je stavim ja. Pardon ljudi. Zatvorio sam sam vrata. Znači, evo ovdje. Sad ćemo ovako ukrasiti malo. Evo, još ovoga. Čekajte malo, ću ovako kameru. Op. Ovo neko bježi. Evo drugo, ovo je žuto. Evo ovako. Evo ga ljudi, izgleda, ova jelka ljudi izgleda ko meda. Pogledajte vi samo to. Evo sad ovo je bijelo. Ide ovdje. Tako. Tako. I zadnji, to jest rozi. Evo ga ide ovako. Kao šal ovako. I evo, ne. Evo ga ovako i ovako. Evo ga ljudi, malo ću da je udaljim da vidite. Znači, pokazat ću vam je sad malo izbliza, sam da ne padne, neće. I zadnji dio, mali plavi nam je ostao. I evo ga ovdje, na sredini. Eto ga ljudi. Znači, sad ću vam pokazati jelku. Znači, evo je ovdje. Pogledajte vi nju kao meda. Znači, evo ovdje. Ovo dole. Eto ga, ukrasili smo ljudi jelku za novu godinu. I eto ga ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala što ste gledali ovaj video i vidimo se u neki drugi. I ovaj video lajkujte, šerujte i subscribeujte ako već niste. I pus!